Položaja HVO-a dolazi se ispod hidroelektrane Savakovac preko ovog improviziranog mosta. Očito miran dan, jer bez većih rizika prelazi se u Bijelo polje. Samo jedan manji dio Bijelog polja drže postrojbe HVO-a tu blizu Elementare. I po opuštenosti bojovnika vidi se da se primirje poštuje. Ipak opreza ne manjka. Da bi nam malo u šali pokazali to izorno, jedan od bojovnika evo napravio očito dokon praćku. Ipak za pitanje što misle o primirju i prijedlozima iz Washingtona daju i veoma ozbiljne odgovore. Poštiva se primirje i od nas i od njih, ali nije i nikad virovat. Najbolje da njivo bude njivo, naše. I gotovo. Pa, nek se zna čije je čije. To je najvažnije, mirno. To vikujemo svima dobro. Danas slavim 42. rođendan, a nije lako bilo ostaviti 8 rodice kod kuće. Ja mislim da će biti dobro i tako. Pa čuješ, ako se potpiše da rat završi, svakome ga je preko glave. Svak bi želio da završi, pa sad šta će biti, kako će biti, vidit ćemo na kraju. Danas samo ovi duboki tranšeji i brojke o poginulima ovdje u Bijelom polju protekli mjeseci govore kakav se krvavi rat ovdje vodio. Hoće li rat biti prošlost, ovisi i o tome hoće li se sporazum iz Washingtona poštivati. Ispoštovao se na sreću danas sporazum po kojem je sa lijeve obale Mostara na heliodromu Međugorje dovezeno 39 muslimanskih ranjenih vojnika koji odlaze na liječenje u treće zemlje. Odvezeni su helikopterima UNPROFOR-a na temelju sporazuma hrvatske i muslimanske strane. Muslimanska strana i UNPROFOR, kako je dogovoreno, ostaju u obvezi da sa lijeve obale, dakle s muslimanske strane, prevezu i 19 ranjenih hrvatskih civila. I za kraj informacija da je vlada Hrvatske Republike Herceg Bosne danas zadužila svoja ministarstva da se aktivno uključe u razradu Washingtonskog sporazuma.